Dio zagrebačke hotelske ponude od sada je i prvi Novotel u Hrvatskoj. Smješten na istočnom ulazu u grad, hotel je razvijen u suradnji s hrvatskom tvrtkom ROX, a namijenjen je poslovnim gostima. Hotel ima 163 sobe, velike konferencijske sale za sastanke, ukupno kapaciteta oko 600 ljudi, nešto malo više. U sklopu hotela isto tako ima i teretana i sauna, da se i poslovni gosti mogu malo i odmoriti nakon napornog dana. Svečano otvorenje došli su podržati brojni gosti, među njima politička lica, prijatelji te domaći i inozemni poslovni partneri. We're really excited to be here. We're very much expanding in the region as well, and I think this is a great addition to what we have actually in place already. So we're very thrilled to have this Novotel opening. Interijer hotela s 4 zvjezdice inspiriran je prirodnim materijalima, a gosti će moći uživati i u bogatoj gastronomskoj ponudi. Trudili smo se pripremiti kuhinju šireg Mediterana, koja ne obuhvaća samo onu najpoznatiju talijansku kuhinju, tjestenine i razne burate na koje smo svi ovdje navikli, nego i jela zemalja, zapravo svih tih 20 zemalja koje spadaju pod Mediteran. Gostima su na raspolaganju standardne i deluxe sobe te apartmani s panoramskim pogledom na grad.